Evo, evanđelje koje smo slušali pogađa svakoga od nas. Isusove riječi koje smo čuli, kako je teško u kraljevstvo Božije. Na jednom drugom mjestu Isus veli, kraljevstvo Božje osvajaju silnici, duhovni velikani, oni koji uistinu duhovni boj biju. Naše razmišljanje danas ili nekakav trend jest da je dovoljno samo umrijeti i već smo u kraljevstvu Božje. Nekako kao samo će se to od sebe dogoditi. Ali Isus upozorava kako je teško u kraljevstvo Božje. S druge strane, kada gledamo onaj trenutak prije nego će Isus na križu umrijeti, onoga razbojnika koji vapije, Gospodine, sjeti me se kada dođeš u svoje kraljevstvo, Isus njemu upućuje riječi, još danas ćeš biti sa mnom u raju. Onda nam se čini, pa opet nekako lako je ući u kraljevstvo Božje. Ako smo i griješni, ako smo i slabi, ako i nismo bili kroz život dobri, pa nećemo biti odbačeni. Današnje evanđelje otkriva nam što je potrebno da bi se ušlo u kraljevstvo Božje. Vršenje zapovijedi samo po sebi nije garancija, nije jamac da ćemo ući u kraljevstvo Božje. Isus ovomu koji ga pita što mi je činiti da uđem u život vječni, ili drugim riječima da uđem u kraljevstvo Božje, odgovara, znaš zapovijedi. I on kaže, sve sam to vršio od svoje mladosti. A Isus dodaje, ako hoćeš biti 100% siguran, ako hoćeš biti savršen, ako hoćeš biti potpuno sretan, onda ostavi sve što imaš, podijeli onima koji nemaju i hajde za mnom, pa ćeš imati život vječni. Evo, u tomu se krije onaj odgovor kako se ulazi u kraljevstvo Božje, kako se ulazi u vječni život. Rekoh, vršenje zapovijedi samo po sebi nije sigurno da ćemo ući u kraljevstvo Božje. Jer sjetimo se opet Isusovih riječi, neće svaki koji mi govori Gospodine, Gospodine, ući u život vječni. Što se to traži od čovjeka? Traži se da ostavi sebe, a prihvati Boga. I onaj na križu što je uz Isusa visio, kada se odrekao sebe, svoje prošlosti, pa i svoje sadašnjosti, kada je stavio Isusu sve u ruke, predao mu sve ono što on jest i što ima, dobiva za nagradu kraljevstvo Božje. I zato Isus ovomu koji ga pita, što mi je činiti još? Odreci se sebe, odreci se onoga što ti je u životu toliko važno i imat ćeš sreću. Onoga što smatraš u ovom životu kao nešto bez čega ne možeš, a nije baš tako. Sveti Franjo imao je i ime koje je bilo uvaženo, imao je i slavu koja je bila priznata, imao je bogatstvo koje je bilo cijenjeno,
Ali kada se svega toga odrekao, kad je sve to gurnio u stranu i kad je rekao: Bože, evo mene, evo me, roba Tvoga, sluge Tvoga, ništa nemam i ne želim ništa posjedovati osim Tebe, Gospodine. Tvoj sam. I tada je Franjo sigurnim koracima krenuo prema kraljevstvu Božijem, prema onom životu, vječnom životu. Jer Isus sam kaže kako će teško bogataši u kraljevstvo Božije. Zašto? Ne zato što su bogati, nego zato što to bogatstvo postaje teret, postaje smisao života, postaje najvažnija stvar u životu, postaje ono radi čega je čovjek spreman žrtvovati i vječnost svoju. Zato ovo evanđelje koje slušamo danas, rekoh, tiče se svakoga od nas. Jer smo svi mi na putu ovoga života. A ovaj život ne završava ovdje. Ovaj život se nastavlja u vječnosti. I ovo je jedna priprema, jedna uvertira za ono tek što ima doći. I zato nije nevažno kako živimo ovaj život, nije nevažno koje su naši prioriteti u životu, što nam je najvažnije u ovom životu, šta smo stavili na vrh ljestvice našega življenja. Jer oni koji žive sebi, deli se to pismo, i umiru sebi. Oni koji žive Bogu, žive vječno. Isus nas poziva i svoje učenike uči upravo ovoj istini. Kada su se odrekli svega, neće ostati bez išta, nego će primiti obilatu nagradu i ovdje, ali i u vječnosti. Kada Bogu darujemo, mi nismo gubitnici, nego dobitnici. Čovjek ima mogućnost, volim se poslužiti tom slikom, jednoga kockara koji igra kocku. I on je uvjeren da što više stavlja pologa na kao zalog u kocki, da će dobiti to i dobiti još višestruko. Mnogi se itekako razačaraju. Ako netko uspije u tomu, rijetki su. Čovjek se ne smije kockati sa svojim životom. Sve svoje što imamo i što jesmo, što radimo i posjedujemo, stavimo na Boga. Stavimo u Božje ruke. Darujmo Bogu. Rekoh, kao sveti Franjo, kao i toliki drugi sveti, veliki ljudi povijesti, koji su upravo shvatili da odreći se i Bogu darovati ne znači izgubiti, nego dobiti, pa i vlastiti život. Nisu se kockali sa svojim životom, nego su ga stavili, položili u Božje ruke. Isus nas poziva na taj put. I sretan je onaj tko se odazove i krene njegovim putom. To je ona mudrost o kojoj smo slušali u današnjem čitanju. Ali ta mudrost ne nalazi se negdje u trgovinama, prodavaonicama, sjemenarnama, da ćemo je tu pronaći. Otkriva nam sveti pisac kako steći, kako doći do te mudrosti. Pomolih se i razbor dobih.
U molitvi nam daje Bog tu mudrost da ovaj život kojega imamo kratak je, da je 100 godina opet je kratak u odnosu na vječnost koju je Bog pripravio svojima, onima koji ga ljube, onima koji izaberu njega, onima koji žele s njim biti. To je taj dar čovjeku od Boga, dar mudrosti, da, kao što veli psalmist, nauči me dane moje živjeti. Nauči me, Gospodine, da ovaj život iskoristim za vječnost svoju, sretno i blaženo. Amen.